Brno, grad glazbenih virtuoza. Grad glazbenog talenta koji je pokorio Balkan i Evropu svojim izvedbama. Hvala društvu koje je imalo sluha za njegove uspjehe i dalo mu priliku za nova dokazivanja. I sve to bez suvišnih troškova za održavanje i kupovinu skupih instrumenata. R harmonika. Najbolje za najbolje. Poželimo mu planetarni uspjeh. Podržimo novog svjetskog prvaka u R harmonici. Pačo, mnogo si jadna. Kad dođeš u školu, oči ću ti skopati. Krevetino jedna. Sutra ću ti kosu potupati u školi. Smrdolju jedna. Čuvaj me se. Dižem ti za vrat. Ženo, direktno sam iz firme i ne pitaj me ništa. Šta je bilo sad? Rekla sam nije bilo. Ženo, opet. Nema ništa od godišnje, žao mi je. Ćao, Raja, kako je? Ćao. Ćao, otkud ti? Pa evo došla da provjerim rezultate za studentsku razinu. Jo, nisi ti rekli. Kako mi se? Umjesto tebe ide dekanov sin. Dekanov sin? Otkud to sad? Većina mojih vršnjaka nikada nije putovala van granica Bosne i Hercegovine i većina samo sanja o pečatima u pasošu. I sve prilike koje isplaniramo zbog situacije i okvira u kojima živimo padaju u vodu. Pa je lovo, realno tri stipendije mi trebaju za jedno putovanje. Nisam sigurna kako bi izgledalo kada bi neko iz čista mira ustao i rekao: odoh putovati sa onim čime raspolažim, pa dokle stignem. Nam Raja iz Spartava, šta svi to glupirate s tim lecima? Bolje s nama, da idete u šiša, ba, nek što se mrznete tu. Dobra šiša bila. Jel' da? O, evo nam društva i šiše bara. Tamam, momci, dođite s nama da vidite kako se mi glupiramo. Hajde baš da vidim i to čudo. Možda bude zanimljivo. Dobro je ovo bilo. Čuli smo dosta prijedloga kako unaprijediti poziciju mladi. Ima li još neko kakav prijedlog? Evo, ja mislim da nam treba još kulturni sadržaj za mladi. Slažem se, mogli smo napraviti takav omladinski festival. Odlična ideja, zato pokrenite akciju. I momci, je li bolje biti ovako aktivan nego provoditi vrijeme u šiša barovima? Ekipa, pa ovo mi se stvarno sviđa, doću vam da pomogim. Super, evo, no, a kad krećemo mi sa festivalom? Čim prije. Dobre. Super, vidimo.